Nositelj volonterskog programa Europske prijestolnice kulture je Hrvatski kulturni dom na Sušaku. U našem velikom i veselom timu imamo 20% muškaraca i 80% žena, a posebno nas veseli što 50% čine mladi od 18. do 30. godine. Izuzetno smo ponosni na toliku veliku skupljenu bazu volontera, dakle preko njih 300, koji su odradili ovu godinu i još uvijek je rade. Hvala Rijeci 2020 na nominaciji, hvala kolegici Jolandi Todorović na mentorstvu, hvala curama iz Smarta na ogromnoj podršci, a najveća hvala volonterkama i volonterima Europske prijestolnice kulture. Bez vas ova nagrada ne bi ni bila u našim rukama. Bili bismo jednako tako još sretniji kada bi taj projekt volontiranja u kulturi nastavio i nakon samog projekta Europske prijestolnice kulture, te bi na taj način Rijeka zasigurno bila jedna od rijetkih gradova koji su uspjeli projekt volontiranja u kulturi zadržati i nakon svoje slavne titule. Predstavljam vam volonterke i volontere Europske prijestolnice kulture, najveće i najvažnije ambasadore ovoga projekta. Vodim vas na krov Hrvatskog kulturnog doma na Sušaku. A danas poziramo. Slikamo se. Pa mislim da moramo napraviti jednu dobru reklamu za pomoć kulturi. Ja sam ovdje zbog krova. Volontiram za kulturu jer sam cool. Vidjet ćemo. Na krov. Dakle, nalazimo se na krovu Hrvatskog kulturnog doma na Sušaku, Štrosmerova 1, a ovi ljudi iza mene su vrijedni volonteri Rijeke 2020, odnosno Europske prijestolnice kulture. Volontiram u kulturi jer me moja Rijeka inspirira. Jer unapređuje naše društvo. Jer nam kultura jako fali. Jer želim svoj grad učiniti boljim mjestom za život. Jer bez kulture nismo ljudi. Jer cijeli život radim u kulturi, bez nje ne mogu. 2, 3. Volontiraj u kulturi 3. To ti je to.